Četvrto kolo treće nogometne lige skupine Zapad donijelo je istarskim predstavnicima dva međusobna dvoboja. Tako su se u Rovinju susreli Kanarinci koji sjajno igraju ove sezone i gosti sa sjevera Istre, a domaćin je u konačnici slavio s 2-0. Drugi dvoboj je onaj Uljanika i Pazinke, a brodograditelji nastavljaju odlične rezultate, ovog puta su sa minimalnih 1-0 pobijedili momčad iz središta Istre. Medulinci su otišli na zahtjevno gostovanje u Kostrenu i izgubili 3-1 od tamošnjeg Pomorca, dok su Rudari remizirali u Viškovu 2-2 protiv novog člana ove lige. Spomenimo i kako su Vinodol i Crez svladali svoje protivnike istim rezultatom, završilo je 3-1, a stradali su Kraljevica, odnosno Crikvenica. Konačno, još jedan remi završio u Senju, nehaj nije uspio nadmudriti goste iz Hreljina. Stopostotni Uljanik i dalje drži prvo mjesto uz gol razliku od 10-1. Ipak u stopu ih prate Rovinježi s 2 boda manje, te ekipa Vinodola na trećem mjestu s 9 bodova. Pomorac i Cres imaju 7 bodova, Buje i Kraljevica po 6, a potom slijedi skupina od 4 kluba sa po 4 boda. To su Halubjan, naprijed Neha i Medulin. Donji dio tablice pripada Crikvenici, Rudaru i Pazinki koji su skupili 3, 2, odnosno 1 bod u dosadašnjem dijelu prvenstva. Na vrhu liste strijelaca izdvojila su se tri igrača, Bulšić iz Vinodola, Dedić iz Halubjana te Matković iz Pomorca. Na drugom su mjestu šest igrača koji su tri puta tresli protivničke mreže. U idućem petom po redu kolu u ovom prvenstvu Fenjeraš Pazinka će nakon poraza od Uljanika dočekati Pomorac, dok će upravo Uljanik gostovati u Crikvenici kod istoimenog kluba. Rovinježi nakon pobjede od 2-0 ovog puta novi trobod tražit će protiv Kraljevice, a Rudari će na svom terenu dočekati raspoloženi treće plasirani Vinodol. Medulince očekuje još jedan zanimljivi susret, dolazi osma momčad prvenstva. Buje će pak ovog puta na svom terenu igrati protiv 10. plasiranih Senjana kojima bježe 3 boda. Zaključno, primorsko-goranski derbi igra se u Hreljinu, gostuje momčad Cresa. Nogometno popodne na SRC Uljanik otvoreno je dvobojem brodograditelja i Plave konjice iz središta Istre. Svojevrsni nogometni El Clasico treće nogometne lige Zapad ponudio je sjajne akcije duele, a u konačnici slavio je domaćin s minimalnih 1-0 iz gola kojeg je gost zabio sam sebi. A mi ćemo izvještaj otvoriti upravo spomenutim pogotkom koji se dogodio u 8. minuti nakon odlične duge lopte Glavaša na desnu stranu terena i oštrog dodavanja u sredinu kojeg je Rojnić pospremio u svoj gol. Deset minuta kasnije, ponovno prijeti domaćin preko Pajkovića, koji se lijepo izbacio na desnu stranu i šutira, brani Mendiković. Uljanikovci su do novog pogotka pokušali stići nakon pola sata igre iz prekida, no Mendiković još jednom spreman na udarac u svoj kut. A na sličan način svoju je sreću okušao i gost i Uljanik ima svoga duta, Marko Kamenčić nije dozvolio iznenađenje iz ovog prekida. Do kraja poluvremena upisali smo još i ovu lijepu kombinaciju plavo-bijelih, koju je pokušao okruniti Radonić, Mendiković još jednom sjajno postavljen. Drugo poluvrijeme bilo je znatno sporije od prvog, pa smo upisali samo dvije šanse. Prvo je Pazinka zaprijetila iz daljine, Kamenčić odlično postavljen, a potom je spomenuti mladi vratar Uljanika još jednom pokazao svoj talent obranivši udarac Ivecu. Uljanik je tako ostao usamljen na vrhu sa 4 pobjede u 4 utakmice i može mirno dočekati iduće kolo u kojem putuje na noge Crikvenici. Pazinka, nažalost, ove sezone još uvijek nije pronašao svoju pravu formu, a priliku za povratak pobjedama imat će ovog vikenda na svom terenu protiv Pomorca iz Kostrene. Nakon prošlotjedne tvrde utakmice protiv Rudara na Zelenicama, igrači Medulina uputili su se na još jedan zahtjevan susret u Kostrenu kod tamošnjeg Pomorca. Lišeni bilo kakvog imperativa, igrači Roberta Macana nisu uspjeli ozbiljnije ugroziti domaćina koji je nakon poraza od Uljanika u prošlom kolu nastavio s dobrim predstavama. Mreža se zatresla već na samom početku utakmice. Igrala se druga minuta kada najistureniji igrač Pomorca Adrian Blečić neobranjivo pogađa u prvi kut nakon što je netko u skoku prethodno igrao glavom. Medulincima prvu šansu na dvoboju pišemo u 17. minuti preko Stojanovića, koji je sreću okušao dalekometnim udarcem, ostaje 1-0. No, kada ne može Stojanović, može Dragiša Adžić, desetak minuta kasnije kao kruna lijepe akcije i savršeno duge lopte na polovicu Pomorca.
Do kraja poluvremena gledatelji su mogli vidjeti i igranje rukom u 16-tercu Medulina, zbog čega je dosuđen izravan udarac s bijele točke. Takvu priliku, naravno, neće propustiti iskoristiti Sobotinčić, koji popravlja rezultat na 2-1. U nastavak utakmice bolje ulazi domaćin, pa već u 65. pišemo novi pogodak. Nekoliko kratkih dodavanja na sredini terena, pa ubacivanje s boka na drugu stativu, a tamo u skoku glavom postavlja Matković za 3-1. Mogao je Pomorac do kraja utakmice zabiti još dva pogotka, no rezultat se u konačnici nije mijenjao. Prva šansa bila je u 81. minuti, nakon potegnute kontre, brani Laganis, a potom se zatresla i prečka u sudačkoj nadoknadi nakon izravnog udarca iz kuta. Tako je Pomorac nastavio s odličnim igrama, a u idućem kolu igra protiv još jednog istarskog predstavnika, momčadi iz Pazina. S druge strane, Medulin će snage odmjeriti protiv Halubijana, s kojim dijeli isti broj bodova na tablici. Četvrti rang hrvatskog nogometa skupine Rijeka donijelo nam je 6 dvoboja u kojima je samo jedan domaćin upisao pobjedu, i to Gospić na svom terenu protiv Drage završilo je 2-0. Najviše pogodaka palo je u Lovranu, istoimeni domaćin nije uspio parirati raspoloženim nogometašima do Valje, koji su zabili 8 golova. 3 boda kući su također uzeli igrači Lokomotive u lokalnom derbiju protiv Klane. U istarskom pak derbiju između Žminja i Umaga pobjedu je odnio Umag, koji je minimalnim slavljem od 0-1 zasjao na prvo mjesto ljestvice. Jedini subotnji četveroligaški sraz u kojem su mreže mirovale odigran je na Olivi. U fair i korektnom dvoboju malo je toga viđeno, pa su Mladost i Otočac podijelili bodove. Konačno, još jedan istarski derbi odigran je u Funtani. Domaćin je rezultatski minus uhvatio u drugom poluvremenu, te tako po jedan bod otišao na svaku stranu. Spomenimo i kako je susret Borca i Omišlja otkazan, te će se odigrati 3. listopada. Četvrta pobjeda u nizu donijela je Umagu prvu poziciju s 12 bodova. Slijede Novalja, Omišalj i Lokomotiva, 3 kluba iz Riječke regije koji imaju 9 bodova na kontu. Funtana se nalazi na 5. poziciji s 8 bodova, dok bod manje imaju Banjola i Otočac. Žminj drži 8. mjesto s 4 boda, a bod manje imaju Klana i Gospić. Na 11. se mjestu uz utakmicu manje smjestio Borac, a donji dio tablice pripada Mladosti, Dragi i Lovranu. Doista je lijepo na vrhu ove tablice vidjeti 4 sjajna igrača koji se bore za titulu najboljeg strijelca lige. Pokazatelj je to kvalitete ovog prvenstva. Čačić i Župan iz Novalje, Pičuljan iz Lokomotive te Ahmed Šarbini iz Omišlja zabili su tako 5 pogodaka, odnosno 2 više od idućih 5 igrača na ovoj tablici. Stigli smo i do 5. kola 4. ranga natjecanja u skupini Rijeka. Banjola će nakon remija u prošlom kolu protiv Funtane ovog puta na svom terenu igrati protiv Borca uz izravni prijenos na ovom YouTube kanalu. Upravo će ranije spomenuta Funtana otići na zahtjevno gostovanje u Otočac. Istarski derbi očekuje nas kod lidera na sjeveru Istre, dolazi mlada i ambiciozna momčad Mladosti. Utakmice istarskih predstavnika zaključujemo najavom dvoboja Lokomotive i Žminja. Od ostalih utakmica spomenimo dvoboj Novalje i Klane, Drage i Lovrana te Omišlja i Gospića. Dočić protiv Tomića, Mihael Šegon protiv Marina Filipovića, Funtana protiv Banjola. Tako je glasila najava istarskog derbija koji je na domaći teren okupio brojne gledatelje, a velika je navala bila i pred malim ekranima. Dvije na tablici susjedne momčadi koje ove sezone pokazuju odlične partije, ukrstile su svoje snage, a u konačnici svaka je odnijela po jedno poluvrijeme. Prvu ozbiljnu šansu na utakmici upisali smo gostima preko Antanaskovića, siguran je Milokani na domaćim vratima. Nedugo zatim, gosti su svoju sreću okušali i iz prekida lak je to plijen za ovog odličnog vratara Funtane. Nastavili su se pritisci plavo crnih, nakon pola sata igre u kontru je krenuo Bičak, a njegov udarac završio je tik uz drugu vratnicu. Domaćin je u prvom poluvremenu upisao malo ozbiljnih prilika, no jedna takva otvorila se nakon kombinacije Prolića i Emanuela Šegona, crvena sedmica loptu šalje pored gola. Ključni trenutak prvog poluvremena dogodio se u 43. minuti. Gerlićeva lopta s očima pronalazi na drugoj stativi Harilahovića, a ovaj u naletu zakucava loptu za 0-1 i mirni odlazak na odmor.
U drugom su dijelu nogometaši Banjola mogli potpuno šokirati domaćina u ovoj situaciji, no nedostajalo ipak malo koncentracije kod Antanaskovića i Bičaka. No, Funtana se počela sve više dizati, pa u 79. minuti vidimo i pogodak sjajnog Žulića nakon što je zamijenio Prolića. Ključan je u ovoj situaciji bio ubačaj Cigora, koji ove sezone fenomenalno igra na sredini terena. Upravo je spomenuti Cigor imao priliku 5 minuta kasnije potpuno preokrenuti rezultat, no dalekometni udarac samo je prošao pored vratiju Miralema Rešidovića. Zanimljivu situaciju vidimo u dvoboju gostujućeg kapetana Filipovića i domaćeg Sardelina. Tražio se izravan udarac bijele točke, glavni sudac Vladimir Merle pokazuje da se igra nastavlja. Do kraja utakmice upisali smo još i ovaj drugi žuti karton novog pojačanja Banjola, Vigana Hođe, nakon preoštrog starta u sudačkoj nadoknadi. I to je bilo sve od ovog izvještaja. Lijepi nogomet okrunjen je pogodcima na svakoj strani, a ekipe su tako izbjegle poraze i nastavile lov na vrh tablice. U idućem kolu Funtana odlazi na putovanje u Otočac, dok ćete u izravnom prijenosu na našem YouTube kanalu imati prilike gledati dvoboj Banjola i Borca iz Bakra. Najviši rang županjskog natjecanja ovog je vikenda ponudio 21 pogodak uz 3 pobjede gostiju i 4 pobjede domaćina. Momčad Smoljanci Slobode rutinski je odradila gostovanje kod mlade momčadi Velog Vrha te upisala pobjedu 1-3 na Tivoliju. Dok je njihova pobjeda možda i očekivana, Slavlje Istre u Dajli definitivno potvrđuje kako je Pulska momčad jedan od glavnih favorita za naslov. Završilo je 0-1. Na Kufinu su se susreli Mladost i Montić, a utakmica je prekinuta u 71. minuti uslijed fizičkog napada igrača na suca. U tom je trenutku domaća momčad vodila 2-0. Marčanci ove sezone ne znaju za poraz, ovog puta pao je Rabac kojem je ovo treći poraz u nizu. U Vinež je stigao Potpičan, a Haris Begović je u 5. minuti nadoknade pogodio za konačnih 3-2 u utakmici koju su gosti igrali bez dva igrača gotovo 40 minuta. Derbi kola odigrao se u Štinjanu, a istoimeni domaćin pokazao je svoju snagu i pobjedio inače sjajne Lužnjance za 3-0. Konačno, Ponjan je preokretom slavio protiv Vrsara, završilo je 2:1. Četiri utakmice, 4 pobjede, to je istinit rezultat ove godine, što znači da su zasluženo na samom vrhu prvenstvene tablice. Slijede potom Lužnjan, Štinjan i Iskra, tri kluba koja su skupila 9 bodova. Marčana je s 2 pobjede i 2 remija došla do 8 bodova, u stopu prate Dajla i Smoljanci Sloboda koji imaju bod manje. Vonjan i Mladost imaju 6 bodova, te se nalaze na 8. odnosno 9. mjestu. Potpičan, Vrsar i Rabac uspjeli su upisati jednu pobjedu i tako doći do 3 boda. Posljednje dvije momčadi su Veli Vrh i Montić koji još uvijek nemaju bodove na kontu. Pogodcima u ovom kolu Beriša iz Istre i Trešnjić iz Štinjana najbolji su strelci lige sa 5 pogodaka. Slijede potom dva Lužnjanca, Balde i Urošević, te jedan Marčanac Agaj koji su 4 puta tresli protivničke mreže. Iduće peto kolo otvaramo dvobojem Vrsara i Velog Vrha. U Lužnjan će nakon pobjede protiv Vrsara stići Vonjanci, dok će Potpičanci nakon poraza od Vineške Iskre dočekati raspoložene Štinjance. U Marčani se igra važan susret za istoimenog domaćina i goste iz Vineža, a Montić će nakon izgubljenog susreta protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela ovog puta dočekati Rabac. Lider će na svom terenu igrati protiv Mladostaša, a kolo zaključuju Smoljanci Sloboda i Dajla, dva sjajna kluba, zbog čega će ovaj susret ponijeti titulu derbija kola. Nakon što su u prvom kolu prvenstva igrači Rabca napravili senzaciju i pobjedili Vrsaru gostima, ekspresno su proglašeni potencijalnim hitom prvenstva. Međutim, onda su se zaredale loše predstave i u takvom raspoloženju dočekali su Marčance koji ove godine još ne znaju za poraz. Utakmica je obitovala sjajnim prilikama, a jednu takvu pišemo već na samom startu. U prodoru je bio Braus koji je snažno tukao sa 16 metara, no Katičić odlično brani i loptu šalje u gol out. Punim imenom De Souza Ramos, Pedro Antonio zaprijetio je u idućem napadu, no i Marčana ima svoga duta na golu, zove se David Pletikos. A koliko je Pletikos važan gostima, vidjeli smo dvije izgledne prilike koje je stvorio upravo Da Silva. Prvo iz slobodnog udarca, a potom i nakon krađe lopte na polovici Marčane.
Prvu ozbiljniju priliku crvenih upisali smo nakon pola sata igre. Pletikos dalekometno ispucava, lopta preskače obranu Rapca i dolazi do Agaja koji pogađa stativu. Drugo poluvrijeme otvaramo golom Marčane. Opet je ubojit, baš kao i u prošlom kolu bio Roko Dragešić, koji je ovog puta zabio između Jurkića i Biočića za 0-1. Nedugo zatim pišemo novu priliku, ovog puta lopta je nakon ubacivanja od strane Agaja završila iznad mreže. Međutim, Marčana ubacuje u brzinu više, pa u 82. vidimo novi pogodak. Agaj je sjajno prebacio loptu za Brausa, a ovom nije ništa drugo preostao nego zabiti iza Katičića. Mogli su rezultatski minus domaćini smanjiti pred kraj susreta, u šansi je bio Biočić nakon dodavanja Jurkića, no Pletikos je loptu iznad gola samo ispratio pogledom. A kada ne zabijete, u ovakvoj situaciji stigne kazna. Igrala se sudačka nadoknada i Drizović iskoristio svoju samoću u petercu Rapca i zabio za konačni Hrabac 0, Marčana 3. Domaćin može žaliti za neiskorištenim prilikama, a dojam je da je u ovoj utakmici ipak presudila smirenost gostiju. Već ovog vikenda Rabac će put Montića, dok će Marčana na svom terenu ugostiti nogometaše Iskre. Klub Spulskog Tivolija, koji je prošle godine nizao odlične rezultate u četvrtoj nogometnoj ligi skupine Rijeka, ove godine nakon promijenjenih okolnosti u organizacijskoj šemi kluba odlučio nastupati u rangu niže. No, niti tu stvari rezultatski nisu krenule po volji, a takvom okruženju nije bilo lako parirati klubu i Savičente. Uvodnih 15 minuta prošlo u međusobnom ispitivanju snaga, a onda je taktički egal prekinuo Krajcar, kojem je u ovoj situaciji uvelike pomogao kick s bujice na vratima domaćina. Novu šansu spomenuti strijelac imao je 10 minuta kasnije kada tuče sa 16 metara, no Vujica ovog puta sjajno brani i čuva svoju mrežu. Nije bilo lako igrati protiv stalnih napada sa Vicentina, a kada isti iskoriste grešku na sredini terena i kreiraju polu kontru, teško da mreže mogu mirovati. Tako je bilo i ovog puta, Ivančić pogađa za 0-2. Novi šok za domaću momčad uslijedi u 36. minuti. Matija Mišan je bio neumoljiv, prošao po lijevoj strani i uputio udarac, a gol ovog puta pogađa igrač Velog Vrha za 0-3. Idućih 4 minuta igre upisali smo 3 izgledne šanse. Prvo je Matija Mišan pogodio prečku iz neposredne blizine. Potom je Banović okušao svoju sreću iz daljine i također pogodio prečku. Da bi onda iz slične situacije Krajcar uzdrmao stativu. Gotovo jedina prava prilika na susretu za Veli Vrh okončena je pogotkom. Gunjača je lijepo pogodio daljni kut, ništa tu nije mogao Tomišić na vratima gostiju. U drugom poluvremenu Veli Vrh je zaprijetio tek u 73. minuti. Vito Radola mogao se upisati u strijelce, no nedostajalo ipak malo preciznosti i snage u ovom udarcu. Koliko je samo stativa i prečki bilo na ovom susretu, nismo uspjeli zapisati, no zato ćemo izdvojiti još jednu. Krajcar snažno tuče, Vujica brani, a Otočan pogađa okvir gola, no lopta ne ulazi u mrežu. I to je bilo sve od ovog dvoboja. Smoljanci su stigli do druge pobjede, dok Veli Vrh i dalje čeka na prve bodove u prvenstvu. Prilika za to čeka Naranđaste u idućem kolu protiv Vrsara u gostima, dok će Smoljanci Sloboda odigrati derbi kola protiv Dajle na svom terenu. Prije početka sezone mnogi su Štinjanci i Ližnjance prometnuli u glavne favorite za osvajanje naslov prvaka, stoga se njihov međusobni dvoboj s nestrpljenjem očekivao. Na Fortini su tako igrači Zorana Moravca stigli u punom sastavu nakon prošlotjednog slavlja u Rapcu. S druge strane, nešto se ipak pitalo i sjajnu momča Štinjana, koja je u dvoboj ušla nakon poraza od Vrsara. Prvu pravu priliku pišemo na početku susreta, sjajno spuštanje glavom lopte u for i udarac Percan fenomenalno brani. Nekadašnji igrač Velog Vrha, Bajram Čeranić, također je zaprijetio na utakmici udarac u daljni kut čisti obrana Ližnjana. Nismo dugo čekali i na priliku gostiju, čuda je proigrao Licarda, koji u ovoj situaciji nije uspio zatresti mrežu crveno-crnih. No zato je mrežu zatresao Vazgeć nakon kiruški precizno dodavanja Kšistova, taman toliko da Vazgeć izbjegne zaleđe. Kapetan Ližnjana mogao je u idućem napadu poravnati rezultat,
no lopta u konačnici ipak odsjeda na prečki, ostaje 1-0. Selimo nazad na desnu polovicu terena, ovog puta kapetan domaćih vara gostujućeg branića, ali ne i Percana na vratima, rezultat se i dalje ne mijenja. Percan je bio jedan od najboljih igrača u gostujućoj momčadi, a u ovoj se prilici ispružio koliko je dug i širok i paradom obranio udarac Ramadanija. No, spomenuti vratar ništa nije mogao u ovoj situaciji, Preočec je lijepo zavukao loptu daljni kut, a Šistovu nije preostalo ništa drugo nego postaviti nogu i povećati na 2-0. Domaći nogometaši tu nisu stali, treći pogodak na susretu rezultat je dvojice nekadašnjih igrača Uljanika Preočeca za Trešnjića, a spomenuti napadač nisko puca i postavlja konačnih 3-0. Do kraja susreta upisali smo još i ovaj udarac Kostešića, a lopta je završila preko gola. Tražio se ovdje izravan udarac bijele točke, no to je bilo sve od ovog susreta. Štinjan se tako bodovno izjednačio sa Ližnjanom, a priliku za novi trobod imat će ovog vikenda na Dumbrovi. Ližnjanci se pak okreću novim izazovima, dolaze preporođeni Vodnjanci. U okviru četvrtog kola prve županijske nogometne lige na Kunfinu su pred 50 gledatelja snage ukrstili domaća Mladost i gosti iz Montića. Igrači Mladosti u dosadašnjem dijelu prvenstva upisali su na svom travnjaku jednu pobjedu, dok Montić i dalje traži prve bodove u prvenstvu. Susret je nažalost najmanje obilježila igra na obje strane, no o tome nešto kasnije. A prvi gol pao je već na samom startu utakmice. Odlično ubacivanje u 16-terac gostiju iz skraćenog kornera, a tamo je nakon loše reakcije inače sjajnog Crljenice prvi na loptu došao šturman i zabio za 1-0 i to je bilo sve od prvog poluvremena. Prelazimo odmah na drugo poluvrijeme u kojem pišemo novi pogodak domaće momčadi. Oduzet posjed na polovici terena pa se nakon kratke kombinatorike dugom loptom pronašao Tijani koji vara Crljenicu i šalje loptu u mrežu za, pokazat će se, konačnih 2-0. Samo nekoliko minuta kasnije, u novoj prilici za povećanje vodstva Mladostaši su bili preko Gjurki Noskog, no ovog puta vratar Montića dobro postavljen i brani udarac u prvi kut. Ipak, ono što je odjeknulo nogometnom pozornicom u Istri i ujedno obilježilo ovu utakmicu je nemila scena koja se dogodila u 71. minuti utakmice, a što nitko od ljubitelja ove igre ne želi gledati. Utakmica je tako prekinuta pri rezultatu 2-0. Kakav će stav po ovom događaju zauzeti disciplinska komisija Nogometnog saveza, tek ćemo vidjeti. Iduće kolo na rasporedu je već ovog vikenda, Mladostaši će tako po nove bodove kod raspoloženog lidera Istre iz Pule, dok će nogometaši Montića na svom terenu igrati protiv Rapca. Zanimljivo je bilo u drugom rangu županijskog prvenstva, koji nam je ovo vikenda ponudio samo dvije pobjede gostiju te jedan remi, dok su ostale utakmice završile u korist domaćina, a upisali smo i 24 pogotka. Div iz predgrađa Pule uspio slomiti otpor nogometaša Peroja i slaviti 2-1. Pale su i dvije petarde, prvo je Vižinada slavila Buzet, da bi na jednaki način prošla i Petrovija protiv Albanona. Gosti su doduše uspjeli upisati i počasni pogodak. S minimalnih 1-0 Kaštelir Labinci bili su bolji od favoriziranih nogometaša Arne Peruški, a slijede potom dvije gostujuće pobjede. Tako su slavili igrači Istre i Stara u Brtonigli, dok su Kanfanarci također upisali 3 boda na gostovanju u Višnjanu. Zaključno, jedini remi vidjeli smo na utakmici novog člana ove lige Momjana i igrača Purisa, završilo je 1-1. Pogled na tablicu otkriva da se unutar 3 boda razlike nalazi čak 9 klubova, stoga će ova sezona biti po svemu sudeći vrlo neizvjesna. Na vrhu je unatoč porazu od Kanfanara i dalje Višnjan, nakon kojeg slijedi Valbedon s bodom manje. Petrovija, Kanfanar, Kaštelir Labinci i Arne Peruški upisali su 7 bodova u dosadašnjem dijelu prvenstva, a jedan bod manje imaju Valdebek, Vižinada te Istra i Stara. Peroj je na 10. poziciji, dok su Puris i Buzet s 3 boda trenutno na 11. odnosno 12. mjestu. Brtonigla, Nova Vas i Momjan dijele zadnja 2 mjesta sa samo 2 boda u 4 utakmice. Perojski Vučetić i dalje trese protivničke mreže, a do ove ih je emisije zabio ukupno 6. Peruško Josip iz Arne Peruški slijedi sa golom manje, a potom je tu skupina od 5 igrača koji su zabili 4 gola. Zanimljivo, u toj su se skupini našla čak 3 igrača trenutnog lidera prvenstva.
Bacimo pogled i na iduće kolo drugog ranga županijskog natjecanja. Nakon pobjede protiv Peroja, Divi iz predgrađa Pule putuje na noge Purisu, koji je remizirao protiv Momjana. Upravo će Momjan igrati težak susret protiv Kanfanara, koji je pak u prošlom kolu nanio prvi poraz Višnjanu. Spomenuti lider tako će nakon prvog poraza otići na utakmicu u Tar kod Istre. Arne Peruški na svom će terenu dočekati Brtonigu Nova Vas, dok će Petrovija igrati protiv Kaštelir Labinci. Vižinadu očekuje težak susret protiv Albanona, a kolo će zatvoriti nogometaši Peroja i Buzeta. Trebao je to biti derbi i Livade jesu pružile solidan otpor na trenutke, ali je Novigrad uvjerljivo slavio u mjestu poznatom pod tartufima. Saša Kapular i Uroš Petrović su za Novigrad postigli po dva pogotka, a po jedan dodali Dario Brčić i Mario Svilčić. Brat potonjeg, Mihael Svilčić, zabio je za Livade. Anel Nesimi doveo je Galeb u vodstvu u 28. minuti, ali Marušićima pobjedu donosi Ivan Mijatović golovima na početku drugog dijela za konačnih 1-2. S druge strane, baš u Marušićima igrali su Grožnjan Oprtalj i Babići 1-9-4-7. Dva je gola za domaćina postigao Elvis Harbaš, koji je potpisao za Grožnjan Oprtalj nakon što je ljetos predstavljen u Nedešćini. No, Babići preko Emanuela Štokovca, Ante Jelečevića i Mateja Radina stižu do 2-3. Tri utakmice, tri pobjede, to je rezime Novigrada na prvom mjestu. Međutim, još je jedan klub 100%, a to je Babići koji pritom imaju utakmicu manje. 6 bodova također su skupili Livade na trećem mjestu, a slijede Galeb i Marušići koji imaju jednu pobjedu i dva poraza, što im je donijelo 3 boda na četvrtom, odnosno petom mjestu. Mojela i Grožnjan Oprtalj i dalje traže prve bodove u prvenstvu. Dva pogotka u prošlom kolu Sašu Kapulara iz Novigrada vinuli su na prvo mjesto ove tablice. Jedan gol manje zabio je Massimo Lobija, također igrač Novigrada, a ako dva igrača nisu bila dovoljna, na trećem mjestu se pridružio i Ivan Prpić s tri pogotka u dosadašnjem dijelu prvenstva. Ako je utakmica Livada i Novigrada označena derbijem, onda je subotnji sraz Novigrađana i Babići super derbi jer se sastoju dvije do sad maksimalne momčadi. Babići su jedini koji još možda mogu naštetiti novigradskim ambicijama, a igrači kao što su Jelečević, Bartolić, Šorgo ili Štokovac definitivno pozivaju Novigrađane na oprez. Livade su na svom terenu blagi favorit protiv Galeba, a u Magu se sastoju dvije momčadi koje do sad nisu ugrabile niti jedan bod. I tu će sigurno biti zanimljivo, iako realno bez rezultatskog imperativa. Treće kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug kompletirano je jučer utakmicom Jedinstva Omladinac i Barbanom, a gosti su režirali preokret i slavili s 1-2. Jedini remi završio na utakmici Manjedvorci i Šišana, svaka ekipa zabila je po jedan gol. Galižana je otputovao u Snašiće, a tamo nije uspjela parirati raspoloženom Poletu. Utakmicu s najviše golova pustili smo za kraj, Raša je deklasirala Plomin s 8-0 i tako upisala nova 3 boda. Polet je u 3 utakmice upisao 7 bodova i tako stigao do liderske pozicije, a u stopu prati Cement s bodom manje, ali i utakmicom manje. Manjedvorci su odigrali 3 utakmice i došli do 5. boda, dok Raša i Barban imaju 3 boda u 2 utakmice. Plomin se nalazi na 7. poziciji, a po 1 bod skupili su Jedinstvo Omladinac, Galižana i Šišan. Na listi strelaca 7 igrača istaknulo se s 2 gola. To su Honović i Mikleuš iz Poleta, Matulja, Miljković i Sejdaj iz Raše, Peruško iz Cementa te Pliško iz Manjedvorci. U nedjelju nogometaše Poleta očekuje susret u Šišanu, koji je u prošlom kolu kod Manjedvorci osvojio prvi bod u sezoni. Oni su svakako i favoriti. To bi pak svakako trebala biti i Raša. Animiranjem Sanjina Matulje, kojem se tako u napadu pridodaju Miljković i Mulavdić, Raša 1-9-3-8 je dobila sigurno najbolji napad u ligi. Pred Galižanom tako je zahtjevnih 90 minuta. Derbi Labinštine ovog se puta igra u Viškovićima, momčad Suvada Miškića ima maksimalnih 6 bodova iz 2 utakmice i dojam je da je ove godine ide po titulu. Dok Plomin odmara ovo kolo u subotu, ali od 16 sati igra se derbi Barbanštine. Na Barbansku mrzlicu dolaze 7 km udaljeni Manjadvorci.